Evo, reći ću prvo, dobro je da je Hrvatska članica Europske unije. Imamo sigurno koristi od toga i treba obilježiti 10 godina članstva na primjeren način. Međutim, građani s vremenom otkrivaju da članstvo u EU nije rješenje za sve probleme. Rekao bih da stanje u pravosuđu je gore nego prije 10 godina. Nestala je motivacija za određene potrebne reforme nakon što smo ušli u Europsku uniju. Što se tiče prednosti, izdvojio bih svakako da smo dio šengenskog prostora. To svakako je korisno ljudima, pogotovo koji su blizu granice sa susjednim zemljama. I mnogi poduzetnici lakše posluju od kad smo dio zajedničkog tržišta. Međutim, rekao bih da biti član Europske unije sa sobom nosi veliku odgovornost i Hrvatska još nije našla pravi način da iskoristi do kraja sve te mogućnosti. Mi trebamo biti puno odvažniji u zastupanju vlastitih interesa, a ne uvijek slijediti briselske upute. Tu bi izdvojio pitanje odnosa sa Srbijom, gdje ova vlada po meni je prepopustljiva i trebala bi investirati primjerice na isplatu ratne odštete svim žrtvama iz Domovinskog rata. To nije na dnevnom redu. Mislim da Plenković bi trebao tu biti puno odvažniji i čvršći. Neka jedinstvena proslava nam trebala reći? Pa ne bi sad, ljudi, ljeto je tu, ljudi teško žive, prema tome potrošiti novac na neku veliku proslavu, ne bi na to inzistirao.